Idemo u analizu. Pero Kovačević, stručnjak za međunarodno pravo je s nama. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i svima koji nas gledaju i hvala na poziv. Evo, vidjeli smo za što ga se tereti. Dakle, tereti ga se prije svega za deportaciju djece, odnosno premještanje ljudi s područja Ukrajine na Rusiju. Ono što još treba istaknuti je da su ta djeca koja su zapravo deportirana uglavnom stavljena u udomiteljske obitelji i izdana im ruska putovnica. Upravo tako, da, jer znamo da, budimo realni, ovo je simbolička poruka, dosta jaka poruka i predsjedniku Putinu i ruskom vodstvu, da međunarodna zajednica koliko toliko neće tolerirati ratne zločine koje se čine na području Ukrajine. Veliki broj članica Međunarodnog kaznenog suda, među kojima je Hrvatska, a njih je 123, već su na početku izbijanja rata podnijeli zahtjev tužiteljstvu za ratne zločine Međunarodnog kaznenog suda da počne sa istragama i procesiranjem počinjenih kaznenih djela. A ovaj sud je nadležan za ono najteža kaznena djela koja se počine na razini međunarodne zajednice, kao što su ratni zločini, zločini protiv čovječnosti, genocid i zločin agresije, i Hrvatska je bila među njima. Istraga je provedena u ovome dijelu, znači izdan je uhidbeni nalog, očito je da sud raspolaže dokazima. Sad mi ne možemo znati kakva je karakter i jakost tih dokaza. Vjerojatno nećemo ni saznati, jer pitanje je da li će ikad doći do toga postupka, da li će se Putinu ikad suditi, ali svakako postoji ona uredba Putinova, odnosno dekret kojim je on toj djeci koja su deportirana prisilno sa područja okupiranog područja Ukrajine u Rusiju dao rusko državljanstvo. Da, činjenica je da istraga još uvijek traje i u tom dijelu da nije dovršena, ali ona kako najmanje zabrinuto izgleda, zapravo kao da ga se to uopće ne tiče, samo još jedna reckica. Normalno je u takvim situacijama, pazite, znači Rusija je ta koja ne priznaje ovaj Međunarodni kazneni sud, ne priznaju ga ni Sjedinjene Američke Države. Mislim, možda je značajno napomenuti da ga ne priznaje ni Kina, ne priznaje ga ni Indija, ne priznaje ga ni Izrael, ne priznaje ga ni Pakistan, Saudijska Arabija, Iran. Ovaj sud je, dobra je namjera bila, dobra je želja da se osnuje taj sud da bi se moglo procesirati počinjeni ratni zločin. A znamo da tih ratnih zločina od Drugog svjetskog rata pa na ovoma stalno ima, uvijek su nekakve aktivnosti borbene, recimo Sjedinjene Američke Države od Drugog svjetskog rata, one faktički stalno ratuju na tome dijelu. Ovaj sud je osnovan ugovorom, znači to je ugovorni sud. On nije sud Ujedinjenih naroda i zbog toga kad se osnivalo taj sud, tu je dosta kompromisa napravljeno. Napravljeno je mahom kompromisa u korist najjačih država. Tu su najveća bojaznost je bila tu Sjedinjenih Američkih Država početno, i ona je tu došla do dobre pravne situacije, a to znači da je išla potpisivati sporazum o neizručivanju svojih pripadnika tome Međunarodnom kaznenom sudu, i ona je uspjela potpisati sa preko 100 država taj sporazum da države neće isporučivati državljane Sjedinjenih Američkih Država, odnosno pripadnike vojske Sjedinjenih Američkih Država, američke vojske, bez privole Sjedinjenih Američkih Država. Znači, i rezultati rada toga suda su jako skromni. Taj sud je, znači, osnovan je, kako sam rekao, međunarodnim ugovorom, to je znači ugovorni sud 98. u Rimu, i zato se zove taj ugovor Rimski statut, ali počeo raditi 1. srpnja 2002. godine. I sad je, znači, 1. srpnja ove godine ćemo imati 21 godinu od kad djeluje taj sud, ali kažem, kad je god riječ o takvima stvarima, kad se rade kompromisi, onda sud nema te snage, nema te učinkovitosti. I sad činjenica da je prema zadnjem izvješću koje je sud podnio u Ujedinjenim narodima, sud do sad imao nešto preko 30 predmeta. Dovoljno govori o svemu tome kakva je, da su rezultati rada suda vrlo skromni. Naime, tu je negdje ukupno 15 presuda koji je doneseno pravomoćnih. Od toga je, mislim, 11 su osuđeni, a 4 su oslobođeno. Veliki broj nije poštivan
ispoštovan taj sudski nalog i nisu isporučeni sudu, kao među kojima je Putin i Putinova ova poverenica za prava djece. Znači, rezultati su vrlo skromni i negdje 17-18 osoba još nije isporučeno. Bavili su se mahom pitanjem Afrike, možda će se gledatelji sjetiti da su se bavili pitanjem Gaddafija 2011. godine. Prvu presudu su donijeli 2012. godine, znači 10 godina nakon kad je sud počeo s radom. Dobro, nedostaju li onda, možemo li reći, sudu određeni mehanizmi? Normalno, kad je to ugovorni sud, recimo Međunarodni kazneni sud za područje bivše Jugoslavije, koji je isto bio u Den Hagu, koji je prestao s radom 2017. koga naši gledatelji i ljudi dobro znaju, je bio sud koji su osnovani Ujedinjeni narodi, znači Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda. Kao što je i onaj drugi sud u Hagu, u Den Hagu tijelo je tri suda, znači ovaj je prestao s radom Međunarodni sud za područje bivše Jugoslavije za počinjene ratne zločine, dijelo je Međunarodni sud pravde u Den Hagu koji je osnovan poveljom Ujedinjenih naroda i ovaj ugovorni kazneni sud. Znači, to su ta tri suda i ovaj, kad je riječ o sudu Ujedinjenih naroda, onda sve članice imaju tu obvezu poštivanja onoga što sud traži, što sud donese. Jer sud kao takav, pogotovo ovaj, nema nikakve prinude da on sad će imati svoje snage ili da će prinuditi neku od država koja je potpisnica, da će ona, ukoliko se Putin nađe, da će ga uhititi i isporučiti i predati sudu. Da, to mislim, recimo, nađe li se slučajno Putin na teritoriju država Europske unije, mogu li ga uhititi? Oni bi ga trebale uhititi. Da. Znači, ako one jesu potpisnice i one su ratificirale Rimski statut, znači taj međunarodni ugovor o osnivanju suda, one bi to trebale napraviti. Ali opet kažem, tu je ona varijanta ko što je ovdje kod Sjedinjenih Američkih Država. Među ovih 123 zemlje koje su potpisnice, odnosno ratificirale su taj Rimski statut, znači stranice su Međunarodnog kaznenog suda, jedan dio njih je potpisao sporazum o neizručivanju sa Sjedinjenim Američkim Državama o neizručivanju pripadnika američke vojske, odnosno američkih državljana tome Međunarodnom sudu. Dobro, vrijedi li to, sad ste rekli za SAD, vrijedi li to i za Rusiju onda? Rusija nema takvih sporazuma, nije potpisala. Znači, Rusija i Rusija je Sjedinjene Američke Države. Znači, ipak je nekako lakše doći do državljana Rusije, odnosno pripadnika njihove vojske, nego do pod uvjetom SAD. Da se taj, znači, iluzorno je očekivati da će Rusija isporučivati, jer ona ne priznaje nadležnost toga suda. Iluzorno je, to se može očekivati samo od ovih 123 članice koje jesu potpisnice i koje su članice toga međunarodnog kaznenog suda. Dobro, što se tiče, evo sad, nisu još uvijek podignute optužnice, ali možda budu. Sa ljudima koji pomažu Putinu, okupio je neki dan oligarhe oko sebe, on na koje je prije bio kivan, ali sada valjda smiruje loptu jer ponese očito novca za rat. Možda i protiv njih se podigne presuda. Oni vrlo često borave u evropskim zemljama, nije strano da i ovdje imaju imovinu, svoje jahte, vile i ostalo. Tu treba reći da se Međunarodni kazneni sud od početka agresije Ruske na Ukrajinu uključio u taj dio. Recimo, glavni tužitelj Međunarodnog kaznenog suda, gospodin Kan, ja ga osobno znam, on je branio pred Međunarodnim sudom za bivšu Jugoslaviju jednog od našeg Hrvata iz Bosne i Hercegovine, Stojića. On je stvarno poduzeo dosta mjera, on je bio u Ukrajini i moram se priznati da zapadni saveznici stvarno servisiraju taj sud sa svima podacima. Znači, oni su sad u preliminarnoj fazi istraživanja. Vidjet ćemo kakav će taj tijek dalje ići. Znači, ovo je prvi slučaj gdje je sud izdao uhidbeni nalog vezano baš za ratne zločine, odnosno najteže zločine počinjene na području Ukrajine, u ovom slučaju Putina i njegove poverenice za prava djece. On ima, kao što je Buča, kao što su drugi gdje je biljivo nesumljivo da su počinjeni ratni zločini, ti dijelovi još nisu doživjeli taj dio da tužitelj preda zahtjev sudu i da se odobri, traži nalog za uhićenje i da se podigne optužnica. Optužnicu potvrđuje sud kad tužitelj podnese. Jasno, ali još nisu ni mogli tamo istražiti. To traje, mislim, tako je, da. Ali
u tome i svemu je pitanje kako će to na kraju završiti. Jer gledajte, u tome, to je dosta kompleksna je to pravna situacija. Vjerojatno će se dogoditi kao što se uvijek događa, tako da će se procesuirati i ako dođe do procesiranja, što je upitno s obzirom da Rusija neće isporučivati svoje državljane, odnosno moguća je varijanta da se jednog dana uhite pa ipak se procesira, ali to će biti niža razina. Jer je teško je doći baš do konkretnih pravih dokaza, recimo da se dođe do samoga vrha. To je ipak dugotrajan rad, a vjerojatno i oni puno rade na tome da bi te svoje... Dobro, kao što u Jugoslaviji nismo stigli do Veljka Kadijevića, premijera u Rusiji, mirani i zadovoljni. Tako je, niti Ađića, niti ovoga vrha. Dobro, to je sama Hrvatska kriva, jer nije dovoljno poduzela u tome dijelu da servisira sam sud. Da, ali imamo sad, prema podacima ukrajinske vlade, broj djece koja su prisilno odvedena u Rusiju iznosi 16.221 dijete. Dakle, nije riječ samo o, pretpostavljamo, djeci koja su ostala bez roditelja u ratu, nego su prisilno odvedena, oduzeta roditeljima. Što ti roditelji mogu? Gdje su sad Ujedinjeni narodi? Gdje su dakle, agencije za prava djece? Ovaj dio je baš dan prije i raspravljan na Ujedinjenim narodima s obzirom na ono izvješće vezano za kršenje ljudskih prava i svega na području Ukrajine. Mislim, objektivno treba uzeti podatke i ukrajinske vlasti o 16.000 sa rezervom, jer mi znamo da je u svakom ratu prvo strada istina. Kao što treba uzeti podatke i Rusije, da je riječ samo o 3.500 djece. Mislim da tužiteljstvo spominje da je negdje nekoliko stotina djece, znači koje ima dokaze. To je svakako, nesporno je da je to ratni zločin, da je to najteži ratni zločin i da takve stvari treba procesuirati, ali nažalost situacija je takva da imamo takav sud koji je nažalost nema mogućnosti djelovanja kako bi trebao imati djelovati, da mi na kraju jedan put dobijemo sud za ratne zločine koje će procesirati sve ratne zločine bilo gdje se počine i bilo kojih počini. To je dio koji vjerojatno svako normalan bi želio, ali u ovom trenutku to je još teško za očekivati. Rekli ste mi da Kina također ne priznaje sud. Evo, zanimljive stvari. Susreću se dvojica lidera. Dosta opasna situacija što se tiče daljnjeg tijeka rata. Dakle, kineski predsjednik Xi Jinping i Vladimir Putin kažu da je oduvijek bila prijateljska spona između te dvije zemlje i da je to velik napredak da zapravo dolazi Kina u pravo vrijeme pred Rusiju i da će na neki način zaustaviti pokušaj SAD-a i Zapada da destabilizira Rusiju, kao što kaže Putin. Gledajte, normalno da nisu ti odnosi uvijek bili takvi kakvim se danas prikazuju, ali Kina tu igra na svoju kartu. Kini ova situacija ne odgovara da se stavi na stranu Sjedinjenih Američkih Država, jer znamo da su velike Sjedinjene Američke Države su svjesni činjenice da je Kina ta koja im je u biti najjači i najveći protivnik s obzirom na globalne interese jedne i druge strane. Naravno, trgovinu i sve ostalo. Tu je pitanje i Tajvana i svega ostaloga. Kini konkretno u slučaju ovome odgovara taj dio što su došli do jeftinih energenata od Rusije vezano za naftu i plin, ima svoje interese i teško je očekivati da će se Kina svrstati na stranu zapadnih saveznika Sjedinjenih Američkih Država. Ali dosta se dugo držala neutralno. Pa ona ima takvu varijantu. Ona se uvjetno rečeno drži neutralno, ali očito da su Kina znali, jer kineski predsjednik i predsjednik Rusije su razgovarali i prije same invazije na Ukrajinu, su se našli i tijekom invazije i vidimo da je ovo je za Putina velika stvar. I za Rusiju, kad njima prvi posjet nakon novih izbora predsjednika Kine da dolazi u Rusiju. Znači, Kina ima svoje interese i ona će se uvijek takvo ponašati i njoj ne odgovara da Sjedinjene Američke Države budu glavni policajac na ovome svijetu i da, kažem, postaje pitanje Tajvana. Poznavajući evo ljudska prava u Kini koja nisu dobra, ne moramo ni očekivati da niti poštuju sud u Hagu, jednako kao ni Rusi. Ispada da se cijelom svijetu, sad ću možda reći nešto onako malo karikirano, smiju iza leđa njih dvojica dok razgovaraju o tome. Gle, podignuta mi je neka optužnica, ha, baš dobro. Pa nažalost, to mi je tako. Kad mi imamo varijantu da imamo dvije suprotstavljene strane, za mi koji jesmo u tima zapadnim saveznicima, Rusija, Kina i ove druge, mi ukazujemo na njih
njihove ratne zločine, oni ukazuju na naše. Znači, to, normalno da onda tu nema, kad to postaje pitanje politike, ne postaje pitanje prava i pitanje procesiranja, da su svi pred zakonom jednaki i da nikom neće biti oslobođen počinjenja ratnog zločina. Mm-hmm. Sad još, možda sam gledala previše američkih filmova, ali jedno pitanje, postoji li mogućnost da se recimo upadne na ruski teritorij i da se Putina privede pravdi? Gledajte, to Amerikanci su čak imali, postala je bojazan u Sjedinjenim Američkim Državama od djelovanja ovoga suda. I znate što su, zato su išli na ovu varijantu da doskoče tome, pa su sa preko 100 zemalja potpisali da neće isporučivati njihove državljane. Oni su čak imali zakon, bio predsjednik Bush, da njihovi specijalci mogu upasti čak u sudnicu i osloboditi svoje građane. Znači, postoji jedna takva mogućnost, ali to je onda otvoreni čin, ratni čin, i onda je to izbijanje, baš objava rata kad bi se tako učinilo. Znači, postoji ta mogućnost da specijalne snage, recimo, lociraju Putina američke i da ga uhito i dovede. Ali sam je Biden rekao da on ne prizna taj sud. Da Sjedinjene Američke Države ne predaju. I sad smo u pat poziciji. A nažalost, u pat smo poziciji, ali na to je dio. Znači, treba ipak priznati da je pomak je napravljen, nije dovoljan kad je osnovan Međunarodni kazneni sud za ratni zločin, ovaj o kome danas govorimo, ali tome sudu treba dati odrešene ruke i mislim da bi to trebao biti sud koji bi trebao biti sud Ujedinjenih naroda, tako da on ima onda jaču obvezu, jače mogućnosti procesiranja počinjenih ratnih zločina, jer obveze toga suda, ako ga osnovno vijeće sigurnosti, imaju sasvim drugu pravnu snagu i sve članice Ujedinjenih naroda moraju poštivati. Kolika je vjerojatnost da će se to dogoditi? Mislim da mi to nećemo doživjeti. Da, nije baš optimistično. Mislim da nećemo, da. Gospodine Kovačević, hvala puno što ste gostovali danas. Evo, došli smo do nekih zaključaka koji, nažalost, možda ne idu u prilog onome što bismo svi željeli, a to je da diktator poput Putina bude priveden pravdi, ali možda jednog dana dočekamo. A daj Bože, da. Hvala vam puno.